www.rhzk.hr. Prema jutrošnjem dnevnom izvješću Županijskog centra 112 Krapina, grmljavinsko nevreme od noćas, odnosno rano jutros, izazvalo je nekoliko požara na području Krapinsko-zagorske županije. Na gašenju požara bili su angažirani zagorski vatrogasci. Za našu emisiju županijski vatrogasni zapovjednik i zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Krapina, Marijan Lovrenčić. Kao posljedica tog grmljavinskog nevremena protekle noći bile su 4 vatrogasne intervencije, odnosno 4 požara, i to sve u roku od sat i pol. Tako smo imali požar gospodarskog objekta na području Klimena u Konjšćini, gdje je intervenirala Zagorska javna vatrogasna postrojba i DVD Konjšćina. Također imali smo vrlo u kratkom vremenskom razdoblju požar garaže na području Zlatar Bistrice u Erveniku, požar kuće u Vini potoku općina Lobor i požar stupa električne struje na području Stubičke Slatine u gradu Oroslavju. Dakle, sve 4 požarne intervencije vežu se uz ovo proteklo grmljavinsko nevrijeme. Dakle, na te 4 intervencije imali smo angažirano obje profesionalne vatrogasne postrojbe iz Zaboka i iz Krapine. Također sudjelovali su DVD Konjšćina, DVD Zlatar Bistrica, DVD i DVD Lobor. Iako još nema službene procjene nastale materijalne štete, može se reći da je u svakom slučaju velika. Kod materijalne štete teško je biti strogo određeno, međutim, čim se intervencija dogodila, materijalna šteta je velika. Možda je najveća na ovoj garaži koja je bila na području Zlatar Bistrice. No, međutim, evo, konkretno u oštećenju kuće u Loboru, oštećena je kompletna električna instalacija, dakle, materijalna šteta u svakom slučaju velika.